Dakle, evo, već sam i rekla, Darko je to nekako u najavi i naznačio. Ove godine SSSH organizira prosvjedni marš pod nazivom Za Hrvatsku zadovoljnih radnika. Taj prosvjed organiziramo na sami praznik rada 1. svibnja u nedjelju na način da će prosvjedna povorka, prosvjedni marš krenuti odavde ispred zgrade radničkog doma, dakle sjedišta SSSH na Krešimirovom trgu u 11 sati ujutro. Kretat ćemo se rutom Šubićeva, Zvonimirova, Heinzlova, Branimirova preko Zavrtnice na Radničku cestu, gdje ćemo tamo negdje oko 11.30 zapravo i početi sa ovim centralnim prosvjedom sa govorima sindikalnih predstavnika i predsjednika naših sindikata koji će tamo govoriti u ime naših sektora i svih onih kategorija radnika koje zastupamo. I zato je ovo zapravo poziv svim ovim radnicima da se pridruže u nedjelju na ovom prosvjedu, da zahtijevamo ta naša prava i da se zajedno izborimo za pravedniju Hrvatsku, za Hrvatsku koja će postati poželjno mjesto za rad i život. Možemo reći da lako reći tražimo veće plaće, no prije svega ajmo sada prvo početi od trenutnog stanja koji imamo u Hrvatskoj. Dakle, Hrvatska po već ko zna koji put izlazi iz takozvane krize, dakle sad izlazimo iz pandemije. Dakle, pandemija koja je prouzrokovala ekonomsku krizu, za posljedice pandemije, ekonomske krize kao pandemije, Europska komisija je Hrvatskoj kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti odobrila nešto više od 40 milijardi kuna, što u narednim godinama, naravno, kroz razne reforme, kroz razne aktivnosti, upravo treba generirati da se životni standard poveća u Hrvatskoj. U ovom trenutku, dakle, evo, možemo čuti svakodnevno iz medija, poslodavci ponovno su u panici, ponovno traže radnike, posebice za sezonu, kako za turističku sezonu koja je optimistična i koja bi mogla biti na razini ne samo 2019. nego oni, možda čak i onih najboljih godina. Naravno, u graditeljstvu su radnici neophodni, čekamo obnovu Zagreba, čekamo obnovu Banije,